Najbitnije za ustrojavanje pukovnije je bilo podići bojnu spremnost pješačkih bojni i počeli smo sa podukom od 3. pješačke bojne koja je bila angažirana na Stankovačkoj bojišnici u listopadu 1994. godine. Izvukli smo kompletnu bojnu na mjesec dana, a položaj je preuzela 7. motorizirana gardijska brigada Pume. Nakon mjesec dana poduke sa 3. pješačkom bojnom, istu smo rasporedili na Biogradsku bojišnicu kako bi izvukli 1. pješačku bojnu na mjesec dana poduke, a razlog tomu je taj da postignemo manevarsku sposobnost koju do tad nismo imali, jer su naše satnije prije svega bile vezane za naselja, pa se govorilo o satniji Vrana, o Tinskoj satniji, o satniji Pristeg ili Budačkoj satniji. Nakon poduke sa 1. pješačkom bojnom isto smo rasporedili na Stankovačku bojišnicu na 3 mjeseca i onda smo nakon toga vratili u ranija područja odgovornosti.